ne krivim, zato me mola svitu, život svoj da živim, život svoj da živim. U kajiću zaposliću i opoću oko svitu, možete meni sriću. I vrotit ću se svitu jer volim morske školje i momića poje, zocio nindir mirani dan. Za nindir mirani mon, ja nikoga ne krivim, ja nikoga ne krivim. Zato me mola svitu, život svoj da živim, jo, život svoj da živim. Allah. Sviron i nikog gospodiron, dok je ovaj sviron. I molate me svitu, da je ovaj sviron, i da komponiron, izozio nindir miranino. Da li je Felun pristao ovdje u našoj luci, saznaćemo uskoro jer Mario Pavić se nalazi na tom brodu. Mario, čujemo se? Čujemo se, Mario, pozdrav još jednom tebi i svim našim slušateljima, slušateljicama Radio Postaje Ploče. Čuli smo i nekoliko minuta prije sada. Felun je pristao, ali je još uvijek čekali naše prve lađe da nam dođu ovdje kako smo htjeli prošli su Sabinski most i sada su se ispod ova naša dva mostića uputiti prema cilju, prema finišu, prema startu. Vidjet ćemo tko će biti prvi i najbolji pobjednik 21. po redu maratona lađe na Neretvi ovdje. Možemo reći da je atmosfera sjajna, iskrcavaju se putnici i svi su zadovoljni viđenim. Nije bilo puno promjena putem što se tiče samog natjecanja, ali vidimo da na ribu ima dosta ljudi i vjerujemo da će podržati naše lađare koji god oni došli, jer su nam ispričavamo se samo malo, jer su nam dali ono najbolje od sebe, sigurni smo i u vježbama, ali i na danas dan. Kako smo ranije spomenuli, Starinari su rekli da ne planiraju dijeliti medalje ove godine, tako su kako nisu bili spremni za zlato prošle godine i kaže da su se slučili dosta mladih pomaka, što im je bilo veliko zadovoljstvo, a to je ujedno bili poziv tim mladima kako je sam Antonio napravio kapetan Super Sabine na kupu Svetog Izberana u Pereškom bratu ove godine. Dakle, što se tiče ekipa i njihovih nastupa ove godine, evo dok čekamo naše lađe da nam polako dogovorim, prisjetit ćemo se da je 20. nastup u ovoj ekipi Rogotina, Usara Komin, ekipi Bačine, Kostide Ploče i Šarić Struge. 19 nastupa Domagoj i Dusar iz Vida, 18 nastupa Škrapa Momić i Stavljena, 17 nastupa ima Južna Ploče, 16 Vukaševica, 13 nastupa imaju Peračko Blato, Čeljevo, Sapljina, Brika i Dutak i Vidani Mlinište, 11 nastupa Sustavac, Primorski Goranska Županija, Crni Put, Mešković, Bjelovar, 10 nastupa veterani 4. gardijske brigade Jerkovac, također 9 nastupa Gorsko Karlovci, Hrvalac 8 nastupa, Salašari, Komorski, Komorski, Srbija 7, Vinkovac, Mađari, Vinkovac, Bjelovac, Mari Jerkovac 6 nastupa, Penta Izbora 4, Hrvatski Zavod za Hrvatski 23 i Argo 2 Bjelovar 1 nastup. Evo čekamo naše vlađare da nam priču. Ovo će do početi Hrvatska, ali smo zadovoljni vidjeti da su favoriti pokazali na kupovima, tako što oni su tako na našoj zadaku najbolji i da su zakupovni favoriti. Ali to ne ipak jedan jedini tim za koji dosta i to ćemo vidjeti u ulicima dana da nam stižu mali još pitanje da ja ovdje nekom prda i gola. Nemamo nekih specijalnih pitanja, a ti se približi, ti što bliže lađama, tako da imaš dobru poziciju i da možeš dobro ocijeniti ko je prvi, ko drugi, treći, četvrtina. Može? U redu, naravno, evo, spomenut ćemo samo, dakle, kraćeviće su organizirano vezanje, bili su tamo su se trke, barem ove ekipe koje su vidjeli, Ime da razvara i sam su više navrata, ima je dosta svoje godine, a evo koji niste možda posvetili po našim portalima i našim programima, našim asistencijama, bili su u Francuskoj krajem 3. mjeseca, točnije od 27. guzica do 2. travnja, na festivalu Mora i Mojnala, na kojoj su opet predstavljali maritimni baši Republike Hrvatske. Inače, vrlo poznat festival Mora i Mojnala, svojim posjetima oko 500 posjetitelja. Promoviram se ono najljepše, a posjetitelji su bili odličeni uđeni.
Program evo sa Boleskom Pločama također ćemo reći recepte kraljice meda i zemlje. Od 17 sati krenuo je dan domaćih proizvoda, dan kraft piva. Nakon toga prve kitove su nam stigle. Negdje oko 21 sat očekujemo i dodjelu priznanja medalje našim pobjednicima u drugim ekipama, a onda iza toga slijedi koncert od Venezuela, vjerujemo da ćete uživati. Samo još evo da dočekamo naši mlađi dana dođu. Kako si rekao, možda nekih 5 minuta je trebalo pričekati da vidimo ko nam je najbolji. Da, sad je 19 sati i 12 minuta, kažu za 3-4 minute mogli bi se pojaviti tamo ispod naših mostića ovdje u Pločama. Ti si blizu ili gdje si trenutno sada? Dovoljno blizu, evo sam ovdje na ovoj obali gdje nam se vežu naši remorkeri, ali dobro vidim vjerojatno ekipe koje nam stižu. Eventualno možemo još preći u cijeli tablicu osvajača medalja na maraton mlađe. Dakle, Viktor i Komin skupili ukupno 12 medalja do sada, od toga 6 zlata, 5 srebrnih medalja i 1 bronza. Od ovih ekipa, dakle, gledat ćemo ekipu stabilno, 1 zlato, 3 srebra i 1 bronza, dakle, 5 medalja. Sada ćemo provjeriti jedan stiže ekipe nisu još očekivani su puna riba, a to nam je drago vidjeti da ne odustaju da ih čekaju. Putnici su zadovoljni viđeni, Nikola je popratio program, Mario, ne znam još što vam mogu reći, a da vam se dostavio možda neka mala glazbena pauzica samo dok nam dođu. Ti ostani na liniji i kad prve lađe dođu do mostića, puštamo ti vetar. Može? Dogovoreno, zaboravio sam da može samo pojačati malo glazbu. Može.